Koristim ovu prigodu da pozdravim sve sudionike. Jako mi je drago što se upravo na ovaj dan organizira ovakva konferencija. Mislim da nam treba svima što više vidljivosti za ovu izuzetno važnu temu. Činjenica je da je prema najnovijim istraživanjima čak 4 od 10 slučajeva raka zapravo ovisi o vanjskim faktorima, što znači da se može spriječiti. I upravo je to jedan od razloga zbog čega je Europska unija napokon, nakon niza godina, odlučila staviti borbu protiv raka kao u centar svojih aktivnosti. Činjenica je da je općenito zdravstvena politika u primarnoj nadležnosti država članica i to se nažalost do sada vrlo često koristilo kao alibi za nedostatak aktivnosti na razini Europske unije. Međutim, zahvaljujući i mom djelovanju i djelovanju mnogih zastupnika u Europskom parlamentu, a posebno Europske pučke stranke koja je to postavila kao jedan od svojih izbornih prioriteta prošle godine na izborima za Europski parlament, borba protiv raka je dobila centralno mjesto. Naravno, sada u situaciji pandemije COVID-19 naglasak je stavljen na to, ali upravo je i razlog zašto imamo posebno odbor za borbu protiv raka i dio mog djelovanja je da se ne izgubi iz vida važnost borbe protiv raka. Dugoročno se radi o zapravo bolesti koja u prva dva uzroka smrti u Europskoj uniji. Također su istraživanja pokazala da je upravo nedostatak fizičke aktivnosti i neadekvatna prehrana je jedan od vodećih razloga za, odnosno uzročnika raka. I upravo zbog toga sam se založio na jednoj sjednica posebnog odbora za borbu protiv raka da se upravo kohezijska sredstva koja su nam na raspolaganju iskoriste za izgradnju sportske infrastrukture, rekreativne infrastrukture kako bi se ta razina fizičke aktivnosti povećala. Tu sad ne govorim nužno o nekakvim velikim stadionima ili nečemu slično, nego govorimo o sportskim dvoranama za trčanje, biciklističkim stazama, školskoj sportskoj infrastrukturi, dakle sve ono što mogu koristiti naši mladi, naša djeca, rekreativci, kako bi se razina fizičke aktivnosti dovela na više razine. I upravo kohezijska politika otvara velike mogućnosti za ulaganje u tu vrstu infrastrukture kako bi se i na taj način zapravo kroz prevenciju smanjila incidencija raka. Što se tiče projekta Heroj, doista mislim da je to jedan vrijedan projekt, jer stavlja naglasak upravo na one segmente koji možda nisu toliko naglašeni kad govorimo o borbi protiv raka, to je pitanje rehabilitacije, pitanje mentalnog zdravlja. Mi svi znamo vjerojatno iz osobnih iskustava, obiteljskih iskustava, koliko takva jedna bolest ostavlja psihičke posljedice kako za pacijenta, tako i za njegovo okruženje, prijatelje, ukućane, rodbinu, obitelji i sl. I upravo ovakvi projekti koji tu pružaju pomoć, mislim da smo od izuzetno velikog značaja i smatram da im se treba pomoći, da bismo se svi skupa institucionalno trebali angažirati, da se to dovede na jednu višu razinu i da je takvih projekata što više. Ali u svakom slučaju pozdravljam ovo što radite, mislim da je to izuzetno značajno. Mislim da je mentalno zdravlje jedna tema koja će postati sve važnije i važnije, pogotovo u kontekstu ovih izolacija u kojima nažalost jesmo više ili manje zbog ove pandemije i baš iz tog razloga podržavam još jednom ovaj projekt. Jako mi je drago da ste mi učinili čast da mogu govoriti na ovoj konferenciji i da mogu reći nešto o tome što ja radim kako bi se smanjila incidencija raka, kako bi ishodi liječenja bili bolji i kako bi skrb o preživjelima bila puno bolja nego što je bila do sada.